Može li sjeverna morska ruta zamijeniti Suesku? Koje su geopolitičke implikacije ruskih, ali i kineskih ambicija na Arktiku? Kakvu ulogu u tome ima Arktičko vijeće? Dobrodošli u kontekst. Ja sam Hanan Nanić. Na Arktiku se događaju mnoge promjene. Led se otapa brže nego na nekim drugim mjestima u svijetu, zbog čega su arktičke luke pristupačnije, a ideje o otvaranju novih arktičkih trgovinskih ruta realističnije. Iako je Arktik uvijek bio posmatran kao mjesto suradnje i niskih tenzija, to sve se dovodi u pitanje sada kad upravo na Arktiku počinju geopolitička natjecanja, i to između Rusije, Kine i SAD-a. Rusija je ovdje najistureniji akter. njena arktička obala duga je više od 24.000 km i ona ubrzano radi na novoj infrastrukturi u toj regiji. O ovoj temi i njezinim političkim i ekonomskim implikacijama razgovaram s mojim današnjim gostima. U zagrebačkom studiju su gospodin Petar Popović, profesor na Katedri međunarodnih odnosa na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, i gospodin Branimir Vidmarović, stručnjak za međunarodne odnose. U Beogradskom studiju je Zoran Kusovac, novinar i vojni analitičar. Dobrodošli u kontekst. Gospodine Kusovac, ja bih krenula s vama. Ova je priča sada posebno aktualna zbog trenutne krize u tjesnacu Babel Mandeb, u kojem jemenski husi blokiraju prolaz onim teretnim brodovima kojima je krajnja ili početna adresa Izrael. Možete li usporediti Suesku i ovu sjevernomorsku rutu? Kad se očekuje aktiviranje sjeverne? U kojoj će mjeri i hoće li moći zamijeniti ove postojeće rute koje postoje? Mislim da bismo ovaj razgovor jednako mogli voditi kroz 20 ili 50 godina i da bi tek tada sjeverno-morska ruta mogla biti realističnija opcija. Naime, ona je za sada samo jedna ideja koja ni na koji način ne može zamijeniti suec. Njena glavna prednost, kada bi se ona mogla realizirati, a ne može zbog leda i globalno zatopljenje, će uglavnom određivati kada će se ona moći aktivirati, ali to neće biti skoro. Ja bih rekao najmanje 20-30 godina, a i to je možda optimistična prognoza. Dakle, arktička ruta je gotovo u pola kraća nego ruta od recimo Kine do sjeverne Europe, Međutim, ona nije realistična iz nekoliko razloga. Prvi razlog zašto ona nije realistična je jer je ona sezonalna. Dakle, tu je plovidba uvijek uz ograničenja, uz ledolomce i tako dalje, moguća samo dva do tri, možda četiri mjeseca godišnje. Sve ostalo je vrlo rizično, opasno ili gotovo nemoguće. Drugi razlog je njezin kapacitet je vrlo mali. Dakle, na Suetskoj ruti sam Suec je usko grlo. Na Sjevernomorskoj ruti cijela Sjevernomorska ruta je usko grlo jer je potrebno probijati ledolomcima. Dakle, to što se dobije na skraćenju plovnog puta za polovicu izgubi se na brzini plovidbe koja je u pola od standardne brzine plovidbe kroz suec ili čak i manja i treći i možda u ovom trenutku najvažniji razlog je što je kapacitet sjeverno rute daleko daleko manji naime u ovom trenutku sujetskom rutom godišnje prolazi milijardu i dvjesto milijuna tona, a sjevernomorskom rutom samo 35 milijuna tona. Dakle, tu je jedan odnos 35-40 puta u korist Sueca. Sa druge strane, broj brodova koji prolaze kroz Suec godišnje je negdje oko 200 tisuća. Sjevernomorskom rutom plovi u najboljem slučaju 10% od toga broja, ali oni ne plove svi od Beringovog tjesnaca do Sjevernoga mora, Oni plo... većina njih plovi samo jednim dijelom. Naime, najveći dio njih plovi od ruskog terminala za ukapljeni plin u Sabeti prema Europi, tako da broj brodova koje sjeverna morska ruta može podnijeti čak i kad ne bi bilo svih vojnih strategijskih geopolitičkih faktora je daleko manji nego kroz suec koji se moram još naglasiti već cijelo jedno desetljeće proširuje i on će u dogledno vrijeme cijeli biti dvotračan, sada to još nije. Dakle, u svakom slučaju sjevernomorska ruta još nije ni približno realnost. Gospodine Popoviću, zašto je uopće ako ćemo tako nazvati počela utrka za Arktik. I zašto je Arktik toliko bitan Rusiji? Samo da ovdje dodamo kratko, Rusija je 2007. postavila svoju zastavu na sjeverni pol i taj je potez tada bio ismijavan, ali Rusija sada vrlo ozbiljno radi na svom prisustvu tamo. Da, dakle, evo kao što je malo prije bilo rečeno, i za 50 godina će se o tome pričati. Dakle, tako možete gledati 15 godina unazad. Dakle, Arktik je postao negdje aktualan oko 2008. godine nakon sloma svjetske ekonomije. I tada ne samo arktički krug država, nego i države koje su živo zainteresirane za Arktika, kao što su Britanija, Njemačka, Kina. Kad gledate njihove institute, njihove akademije istraživanja, stručnjake što su govorili tada oko 2008. i 2009. godine, oni su po prilici opisivali sadašnju situaciju. Dakle, situaciju ako dođe do sigurnosne krize, pogotovo u kontekstu Rusije, što sad imamo sa ratom u Ukrajini. Također, činjenica da se već tada znalo da svoje kapacitete i Suezki kanal, ali i Panamski kanal i troše, da su ga permašili, tako da će se tražiti nova alternativna ova nova alternativna ruta i e, danas u ovom kontekstu kontekstu rata i činjenice da se let brzo otapa u, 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 o, o, ova, ova tema je doslovce aktualizirana na najviši mogući način e, u prvom redu to se odnosi na a, a, činjenicu da je rusija pod sankcijama i kada uzmete da su glavne a, ove transportne luke međunarodne luke za transport kao što su Murmansk, a, i Arkangels pod sankcijama, Rusija se orijentira na istočno tržište i jedini način da izbjegne te sankcije je da otvara i počne raditi na ruti, sjevernomorskoj ruti. I tu se sad rade razni projekti. Jedan od tih je recimo otvaranje nedavno luke u Tiksi Luke, koja je na, u Jakutski na pola puta između Beringovog mora i, i Europe koja bi trebala do 2030. postati jedan od glavnih a, lučkih središta za, za, za transport a, i naravno ono što povijest uči kad god imate a, širenje tržišta kad god imate a, proširenje ovoga, novih trgovinskih pravaca to mora slijediti jednu ovaj to mora slijediti sigurnost i to je jedan od razloga zašto gledamo i ovu militarizaciju upravo Gospodine Vidmaroviću, spomenula sam ranije Kina. Kina se proglasila blizu afričkom, arktičkom, odnosno skoro arktičkom zemljom i ušla kao ulagač u neke od velikih ruskih projekata na Arktiku. Koji su interesi i ambicije u tom dijelu svijeta za Kinu i u kakvom je odnosu Kina sa ostalim akterima koji su zainteresirani za Arktik? Pa da se nadovežem prvo na, onaj, na, na dva prijašnja odgovora. I Kina je jedna od zemalja koja je pridodala aktivizaciji te teme Sjevernog artičkog puta i važnosti Artika, jer je počela isto tako negdje u 2013. odnosno 2012. godine kada je prvi kineski ledolomac prošao tom rutom. Kina se počela interesirati i tražiti naravno i nova mjesta za ulaganje u artičkim državama i razmatrati različite rute i blizu Ruskog kopna i ona dalja koja je blizu Sjevernog pola jer je to bilo u strategiji iz 2018. godine, kasnije je Kina pravila tu strategiju da razmatra dakle širenje svog pojasa i puta svoje inicijative i na taj sjeverni dio iz nekih transportnih i ekonomskih razmišljanja. Međutim Kina je i prije toga tražila izlas na različita geološka nalazišta u Arktiku i tokom 2000 i 2010-ih godina to je išlo dosta glatko. Međutim, kako se situacija počela mijenjati, dakle, kako se počeo kako se počelo širiti nerazumijevanje između Kine i zapadnih zemalja, posebno između Kine i SAD-a za vrijeme Donalda Trumpa, tako je Kina polako počela gubiti one pozicije koje je stekla na Arktiku u odnosu sa arktičkim zemljama, i pogotovo u odnosu sa zemljom Artičkog vijeća. Na primjer, Kina je na Grenlandu počela obavljati, dobila licence za geološka istraživanja za vađenje ruda. Međutim, to je od negdje od 2019. ako 2020. ta licenca oduzeta. SAD je bio strahovito protiv razvoja tog projekta. Tako da je Kina sada, unatoč tome što je dobro krenula, u to ni kina sada nije odnosno ona je da se poigramo sa riječima na tankom ledu sa arktičkim državama a uza sve to ni sa rusijom nije konkretno po pitanju i ekonomije i znanstvenih istraživanja i istraživanja ruda kina nije u dobrim odnosima sa rusijom odnosno u ekonomskom segmentu i u znanstveno strateškom segmentu i u tehnološkom segmentu Kina i Rusija su suparnici. Tako da je kineski status blisko artičke države za sad opet da se poigramo sa rječima zamrznut. Um, gospodine Kusovac, postoje indicije da Rusija uz buduće trgovinske rute revitalizira stare sovjetske vojne baze. Um, o čemu se tu radi? Je li riječ o kontroli nad tom budućom rutom? Um, I dodatno pitanje, koji su uopće vojni aspekti um, ovog ponovno, ove aktivacije Arktika? Sigurno da je riječ o uh, želji za potpunijom kontrolom. Naime, uh, Rusija već sada u potpunosti ima kontrolu jer se radi o području koje je uh, toliko daleko svima drugima osim Rusima. Naravno, to je daleko i Rusima. Dakle, uh, ruske Baze u Sibiru, koje zrakoplovne baze, o kopnima nećemo ni govoriti, koje su dovoljno blizu da bi mogle intervenirati na sjevernomorskoj ruti, one su na najmanje 3 do 4 sata leta. Mi govorimo o jednom ogromnom prostranstvu. Tako da, iskreno, Rusija nema u ovom trenutku neku naročitu vojnu potrebu. Ona već kontrolira sjevernomorski put na način da je on, ne samo što je formalno cio u ekonomskoj zoni Rusije. Ekonomska zona ne isključuje slobodu plovidbe. Međutim, sigurnosno je Sjevernomorska ruta za svakoga, osim za Rusa i njene trenutačne saveznike, vrlo rizična. Jer od trenutka kada brodovi uđu na Sjevernomorsku rutu, više je gotovo nemoguće da ih itko osigura da ih na bilo koji način štiti da intervenira jer se radi o ogromnim daljinama i radi se jednostavno o području bez manevarskog prostora. Dakle, kao što sad imamo situaciju u Babel mandebu gdje zapad, naravno najviše Amerika intervenira da bi držao morski put slobodnim, to je moguće zato što tu postoji strategijski manevarski prostor, postoji Indijski ocean, postoji Mediteran i postoji taj naravno rizični prostor Crvenoga mora, ali tu se može doći, može se intervenirati. Vrlo je teško da bi itko mogao uh, intervenirati na sjevernomorskom putu, uh, samo Rusija ima uh, duklarne ledolomce, jednu vrlo respektabilnu eskadru, sve druge države imaju jako mali broj ledolomaca i ni u kom slučaju ne bi mogle osigurati svojim brodovima prostor za djelovanje na sjevernom moru niti je to koliko je meni poznato ključni dio i jedne doktrine i jedne druge zemlje dakle sjevernomorski put je u vojnom i strategijskom smislu realnost samo ako ste dobri sa Rusijom i ako vam Rusija dopusti da ga koristite. Naravno, ako prevaziđete i sve druge poteškoće kao što su potreba za specifičnim brodovima koji mogu tamo ploviti, dakle to su brodovi koji imaju klasu leda čak i preko ljeta, postoji opasnost od udara santi i tako dalje. Dakle, komercijalno još uvijek većina, ogromna većina velikih svjetskih kompanija ne bi bila spremna koristiti tu sjevernu rutu čak i kada bi ona bila potpuno e, sigurnosno i e, organizacijski moguća. Gospodine Popoviću, spomenuo gospodin Kusovac sada ovo pitanje ko si je dobar s Rusijom, a tko nije. Apropo toga, u kakvom je stanju Arktičko vijeće nakon ruske invazije na Ukrajinu? A ako mogu na ovo pitanje dodati i pitanje NATO-saveza u cijelom ovom kontekstu i aktualnih odnosa Rusije i NATO-saveza, onda i samih njihovih interesa na Arktiku. Dakle, Arktičko vijeće broji osam članova, od kojih sad kada Švedska uđe u NATO, to će biti sedam NATO članica i Rusija. Prema tome, Arktičko vijeće je organizacija koja će definitivno morati pridonijeti nekakvom multilateralnom pokušaju iznalaženja nekakvog rješenja i smirivanja situacije i to nam da će, da će taj Arktički, Arktičko vijeće ja mislim, preživje definitivno, to vidite po signalu prvo Rusije. Znači, Rusija je ta koja e, nije odlučila e, napustiti vijeće, da pa će ona je predsjedavala vijećem u vrijeme kada je počela invazija na Ukrajinu. E, tada je, e, ove ostale članice su tada trenutno suspendirale sav svoj rad. Dakle, postavlja se ključno pitanje e, sada dok Norveška predsjeda e, u kojem smjeru će ići dalje rad toga vijeća. Prvo, Rusiju se ne može izbaciti van, zato jer to nije multilateralni sporazum, ugovor koji bi imao proceduru da ju isključi. Ako Rusija kaže da ostaje, ona ostaje. Postoje razlozi naravno zbog kojih Rusija je zainteresirana da ostane dio toga vijeća zato što njoj s obzirom na Ukrajinu definitivno, definitivno je u interesu da održava status quo. Na, na Arktiku, ona je promijenila svoju strategiju koja nije nešto radikalno u smislu uh, pristupa Arktičkom vijeću da će sve probleme rješavati uh, bilateralno, a ne više multilateralno, što samo po sebi kažem nije radikalno jer to je i u skladu sa deklaracijom izotave uh, iz, uh, iz tamo 90-ih. i uh, ono što je možda najvažnije zbog čega su te uh, države članice sve zainteresirane da artičko vijeće opstane, zato što to je jedna jedan forum koji ima jednu interesantnu poziciju takozvani stalnih sudionika. A stalni sudionici su domorodačke skupine. Tih domorodačkih skupina ima šest od kojih od kojih jednu predstavlja Rusija, ali ta, ta ruske domorodačke skupine, one sadrže nekih četiresetak skupina. Ako uzmete da na Arktiku živi oko sve skupa četiri milijuna ljudi, od toga dva milijuna su iz Rusije, Rusija je zainteresirana za tu grupu da bude zastupljena, jer ta grupa ima pravo sudjelovati u radu Arktičkog vijeća. Tako da Arktičko vijeće, kako bih rekao, od njega ne treba puno očekivati. Ali um, sama činjenica da ono postoji, da je ono u duhu nekadašnjeg uh, govora Gorbačova 87. godine da Arktik jedino može biti mjesto za međunarodnu suradnju uh, i uh, u području uh, trgovine, uh, znanosti i tako dalje, to, to mislim da će to vijeće nastaviti raditi definitivno. A, gospodine Vidmaroviće, jel, jel se slažete to sa gospodinom Popovićem? ovaj, da bi, to, da bi to trebala biti ovaj, način na koji se sagledava Arktik. Da, li Tre, bi... da, da, da trebala bi. Naravno tu među Arktičkim, zemljama Artičkog vijeća ne postoje isti stavovi i jedna od zemalja koja se postavlja u svojoj politici kao svojvrstni medijator između SAD-a odnosno tog dijela svijeta i Rusije je Norveška. Unatoč tome što je Norveška tu u zadnje vrijeme dosta više osvještena o ruskim mogućnostima i o ruskoj agresiji više se priprema. Upravo Norveška je zainteresirana da rizik ostane minimalan, odnosno da mjere izgradnje povjerenja koje su sada zaustavljene, da se ipak održe na nekoj razini i da ne bude eskalacija. Iako mora biti kriza, onda da kriza bude dakle transparentna da, da se krizom upravlja i da iako strane ne moraju biti suglasne da se ne prelaze neke crvene linije. Tako je, recimo norveška vlada bila zainteresirana da se umjesto 20 američkih baza koliko je tada tražio Pentagonno Department of Defense da se digne u Norveškoj Norveška vlada je bila suglasna samo na četiri. Zbog toga što je svega desetak kilometara dalje, odnosno, pardon, ne desetak, naravno oko 100 do 120, na Kolskom polotoku su ruske nuklearne instalacije. I Norveška je tu sasvim ovaj, svjesna svoje pozicije i rizika koje proističu iz toga, a pogotovo 2020. godine kada su bile velike vojne vježbe, uključujući B-52 sa jedne sa američke strane, naravno sa strane zapravo sjevernoatlanskih saveznika i onda sa ruske strane je bio čitav niz velikih isto pokazivanja mjera, pokazivanja mišića poput vojnog broda Petar Veliki, pa onda naravno razmještanje i sustava Bastion za obranu artičkog puta, odnosno tog sjevernog dijela i dosta je tu rizika koje je uključeno u sve to, sada naravno ulazimo polako u negativnu spiralu zato što je Rusija rekla da suspendira svoje financijske kontribucije Artiškom vijeću. Dakle, svojevrsno radi onaj potez koji je nekoć pravila Francuska kad je djelomično izašla i do određenih vojnih aspekata, aspekata suradnje sa NATO-om, tako i ovdje dakle, Rusija signalizira na neki način da Uh, barem što se tiče financija uh, da, da si odvezala ruke i da više uh -huh. jednom nogom nije u tome što svakako nije dobar signal međutim norveška opet ako se vraćamo norvešku poziciju norveška izjavljuje službeno da je sve jedno artičko vijeće otvoreno za sve i ono treba biti organizacija koja okuplja sve i da se jedno kroz artičko vijeće može nastaviti surađivati Gospodine Kusovac, koji se geopolitički problemi vežu uz Arktičku pomorsku ruku, a obzirom na to da ona prolazi kroz ruski isključivi gospodarski pojas, odnosno ekonomsku zonu, koje su tu implikacije za međunarodne odnose u ovoj regiji? A ukoliko su odnosi dobri, onda tu nema nikakvih smetnji. Naime plovidba je kroz gospodarske zone slobodna. Tako da nema nikakvih prepreka, kažem kada je situacija normalna, da se ta ruta koristi u okviru njenih mogućnosti. Međutim, Rusija je tu dominantna na toj ruti i pitanje je samo koliko Zapad ima povjerenja u Rusiju, a nema ga mnogo. Mhm. Samo Rusija može osigurati prohodnost te rute prije svega fizički sa ledolomcima. Dakle, čak i kada imate specijalne brodove, a trenutno oni postoje u vrlo malom broju, dakle, najveći broj brodova koji plove kroz Suec nisu tehnički opremljeni da bi mogli proviti u zoni leda. I kada oni koriste tu rutu, oni je uvijek moraju koristiti tako da ispred njih idu, probijaju led, odnosno služe kao sigurnosna prethodnica, ruski ledolomci. Nitko drugi nema ledolomce. Dakle, Rusi jednostavno mogu napraviti i neku vrstu tihe obstrukcije, reći mi za vaše brodove nemamo ledolomce, mi ne možemo primiti toliko konvoja, mi ne možemo u ovom trenutku primiti vaše brodove. I upravo ta nesigurnost čini da velike kompanije, evropske prije svega, ali isto tako i Kina, ne mogu imati povjerenja da, da se usude čak ni pokušati prebaciti neki značajni dio prometa na sjevernomorsku rutu. Gospodine Vidmaroviću, imate li vi samo komentar na ovu ekskluzivnu ekonomsku zonu u Rusiji? Pa Rusija ljubomorno to štiti i tu se njeni pogledi, odnosno tretman tog obalnog dijela i ekskluzivne ekonomske zone, o razliku od percepcije drugih zemalja dakle Rusija smatra da svaki brod i komercijalni treba tražiti poslovno dopuštenje za plovidbu. Druge zemlje Arktika smatraju, arktičke zemlje smatraju da to nije tako, da se može slobodno, ukoliko nije u vojne svrhe, da može slobodno ići transport. Ali, kažem, Rusija to ljubomorno čuva i naravno gubi perspektivno velik dio potencijalnog kolača jer leće se topiti. Već on od 79. godine 25% se so otopio, a do 2100. će biti još više. I već sada Rusija stvara probleme u percepciji, ono o čemu je kolega Kusvac govorio, percepciji sigurnosti uh, i isplativosti tog puta i prihvatljivosti, jer kada bi Rusija sada počela puštati uh, te brodove, uh, ono malo koliko ide transporta po sjevernom artičkom putu i snižavati tarife, naravno, mm -hmm. uh, i predlagati uh, bolje tarife za pratnju ledolomaca i bolje osiguranje onda bi naravno mogla privući veći dio brodova i zainteresirati veći broj kompanije međunarodnih i zemalja, ali trenutno ona to percipira baš kao svoje sigurnostno, prije svega iz točke sigurnosti, svoje dvorište. I evo recimo slučaj kada je Kina 2013. godine plovila sa svojim prvim ladolomcem Snježni Zmaj. Rusija je odbila dati posadi broda Snježni Zmaj dozvolu za znanstvene radove, a kasnije je jedan ruski znanstvenik je optužen za izdaju i za špijunažu u korist kineski znanstvenik, odnosno Kine, što je vrlo interesantan slučaj, a nedavno je Rusija odstranila, odnosno de, deplasirala, pardon, izbacila iz natječaja za izgradnju dizel ledolomaca dvije kineske luke, koje su se prijavile za natječaj i Rusija je obrazložila, to je nedavno 2018. godina, obrazložila je to time da mi ne smijemo, ne možemo predavati tehničku dokumentaciju ledolomaca, makar i dizel ledolomaca kineskoj strani jer su nam kinezi konkurenti. Tako da vidimo da je složna situacija da bi Rusija htjela ona čuva to kao svoje dvorište, ali uh, niti se sama može koristiti zbog toga što Rusija nema sada kapaciteta za izgradnju velike flote, komercijalne flote, osim ladolomaca I ne, ne privlači investicije, niti pušta ikoga, niti razvija svoje. Dakle, to je ona klasična ruska prispodoba uh, kad pas sjede na stog sjena i nikog ne pušta na stogu sjena, niti sam može učiniti to što s tim stogom sjena niti drugog pušta. Nažalost, ovo je sve što imamo vremena u današnjoj emisiji. Ja vam se želim svima zahvaliti. Gospodine Popoviću hvala vama, gospodine Vidmaroviću i gospodine Kusovac. Hvala što ste bili dio našeg programa. Poštovani gledatelji, bio je ovo kontekst. Hvala vam što ste bili s nama. Do gledanja.